Idemo na idući artikl koji dolazi u sklopu naše nove kolekcije. Radi se o predivnom kompletu koji također dolazi u kombinaciji srebrne i koraljno-crvene boje. Sada ćemo vidjeti koja dva artikla možete dobiti po ovoj promotivnoj cijeni. Prije svega tu je predivna narukvica koja dolazi u ovoj srebrnoj varijanti. I vidimo da se radi o narukvici ovako dosta decentnoj i jednostavnoj koja je ovako u obliku znači ovih predivnih cvjetića koji su povezani pomoću ove decentne kopče u sredini. I što se tiče same narukvice, znači kopča je također vrlo decentna u obliku ovih srebrnih kvadratića i narukvicu na ovaj način znači možete kopčati i raskopčavati vrlo jednostavno. Znači vidimo ovaj crveni detalj u sredini prilikom svakog ovog cvjetića koji je, ajmo reći, dio ovog predivnog lanca ove narukvice. I kada je stavimo na ruku vidimo kako ona izgleda, znači vrlo zanimljiv model, također idealan za kombinacije sa nekom bordo crvenom haljinom ili čime god već to želite kombinirati. Onako dosta i jednostavna, ali opet se ističe zbog ovih crvenih detalja. Uz narukvicu vi također dobivate znači i ove predivne naušnice koje su također na iglicu koja može ići isključivo ako imate probušene uši. Što se tiče same naušnice, znači ona ovdje ima ovu, ajmo reći, suzu u obliku cirkona, obložena je znači sa prozirnim cirkonima, a svakako u ovom donjem dijelu se nalazi i ovaj detalj u obliku srebrnog pletera koji također ima simetrične cirkone uz jednaki razmak po cijeloj površini, a u sredini je znači ovaj dragi kamen u obliku znači ovog, ajmo reći, ovalnog cirkonskog detalja koji dolazi u tamno crvenoj boji. Znači u kompletu dobivate i naušnice i narukvicu po ovoj promotivnoj cijeni koja svakako tokom cijele emisije stoji na vašim malim ekranima, a mi svakako vas pozivamo da na vrijeme naručite svoj artikl po promotivnim cijenama.